Safala je Kadaši, iz Bhavišya Uttara Purane. Judištira Maharađa reče: O moj dragi gospodine Šri Krišna, kako se zove Kadaši koji nastupa za vrijeme tamne 14-dnevnice mjeseca Pauša, prosinac-siječanj? Kako se slavi i koje se božanstvo štuje na taj sveti dan? Molim te, ispričaj mi sve tako da sve shvatim, o Janardana. Vrhovna božanska osoba Šri Krišna reče: O najbolji među kraljevima, zato što želiš čuti, ispričat ću ti sve o slavama Pauša Krišna Ekadašija. Ni žrtvovanja, ni davanje milostinje nisu mi toliko dragi kao potpuni post mog bakte na Ekadaši. To je najplemenitija vještina. Zato osoba treba postiti na Ekadaši, dan gospodina Harija. O Judištira, preporučujem ti da slušaš potpunim razumijevanjem slave o Pauša Krišna Ekadašiju, koji pada na Dvadaši. Kao što sam ti već ranije objasnio, ne treba praviti razliku između različitih Ekadašija. O kralju, za dobrobit svekolikog čovječanstva opisat ću ti način na koji se slavi Pauša Krišna Ekadaši. Pauša Krišna Ekadaši poznat je i kao Safala Ekadaši. Na ovaj sveti dan treba se obožavati gospodin Narayana, zato što je on vladajuće božanstvo. Trebaju se slijediti ranije opisani postupci posta. Kao što je među zmijama Šešanaga najbolja, među pticama Garuda, među žrtvovanjima Ašvameda Jagja, među rijekama majka Ganges, među bogovima gospodin Višnu, među bićima na dvije noge Brahman, tako je među svim postovima najbolji onaj na Ekadaši. On najistaknutiji među kraljevima koji su se rodili u Bharata dinastiji. Tko god slavi Ekadaši postaje mi veoma drag i obožava me na sve načine. Sad ću ti opisati način na koji se slavi Safala Ekadaši. Na Safala Ekadaši baktama treba obožavati nudeći mi svježe voće u skladu s vremenom, mjestom i okolnostima i meditirajući na mene kao svevišnju božansku osobu. Treba mi ponuditi jambira voće, šipak, betelove orahe i lišće, kokos, guavu, različito orašasto voće, klinčiće, mango i različite vrste aromatskih začina. Također mi treba ponuditi mirisni štapić i svjetlo gi lampe, zato što je nuđenje lampe na Safala Ekadaši osobito povoljno. Bakta treba ostati budan cijelu noć Ekadašija. Molim te, pažljivo poslušaj koliku milost stječe onaj tko posti i ostane budan cijelu noć, pjevajući i mantrajući o Narayaninim slavama. O najboljim među kraljevima, ne postoji žrtvovanje ili hodočašće kojim se stječe dobrobit koja je jednaka ili bolja od milosti stečene postom na ovaj Safala Ekadaši. Ako vjerni bakta na ovako veliki post ostane budan i veseo cijelu noć, stječe dobrobit kao da je vršio strogosti 5000 zemaljskih godina. O lave među kraljevima, molim te, poslušaj od mene slavnu povijest zbog koje je ovaj božanski Ekadaši slavan. Nekad davno postojao je grad koji se zvao Čampavati. Njime je vladao sveti kralj Mahišmata. Imao je 4 sina, najstariji od njih Lumpaka. Oduvijek je bio vezan za griješne djelatnosti. Imao je spolne odnose sa ženama drugih, kockao je i neprestano je bio u društvu prostitutki. Njegovo loše ponašanje postupno je počelo utjecati na bogatstvo njegova oca, kralja Mahišmate. Lumpaka je postao opasan i za mnogobrojne deve, univerzalne pratiteljice gospodina. Kao i za Brahmane, svaki dan izlazio je van i klevetao Vajšnave. Na kraju ga je kralj Mahišmata, vidjevši nepokajničko, bezobrazno ponašanje svog palog sina, protjerao u šumu. U strahu od kralja niti jedan samilosni rođak nije se usudio braniti Lumpaku. Kralj je bio jako bijesan na sina, a Lumpaka jako griješan. Iznenađen progonom, pali i odbačeni Lumpaka ovako je razmišljao: otac me otjerao, a moji rođaci nisu ni prstom pomaknuli da ga spriječe. Što da radim sad? Kovo je griješne planove razmišljajući. Pod krinkom noći ušuljat ću se u grad i ukrasti bogatstvo. Po danu ću se skrivat u šumi, a kad se vrati noć, vratit ću se ja. Tako je griješni Lumpaka mislio, ulazeći u tamu šume. Danju je ubijao mnogo životinja, a noću je krao vrijedne stvari iz grada. Građani su ga par puta ulovili, ali su ga pustili u strahu od kralja. Mislili su da se tako ponaša zbog grijeha nagomilanih u prošlim životima, zbog kojih je sada ostao bez kraljevskog položaja i počeo se ponašati kao obični lopov. Iako mesožder, Lumpaka je jeo svaki dan voće.
Prebivao je ispod starog banjanovog drveta koje je, on to nije znao, bilo veoma drago gospodinu Vasudevi. U stvari, mnogi su ga štovali kao poluboga sveg drveća u šumi. U vrijeme dok je Lumpaka činio mnogo griješnih i kažnjivih dijela, stigao je Safala Ekadaši. Večer prije Ekadašija, Lumpaka nije cijelu noć spavao zato što mu je bilo jako hladno zbog oskudne posteljine. Hladnoća ga nije lišila samo udobnosti, nego skoro i života. Kad je sunce izašlo, skoro mrtav, cvokotao je zubima gotovo bez svijesti. U stvari, cijelo jutro Ekadašija bio je ukočen i nije se mogao probuditi s polusvjesnog stanja. Tek je u podne Safala Ekadašija, griješni Lumpaka, napokon došao k sebi i uspio stati sa svog mjesta ispod banjanovog drveta. Ali svakim korakom koji je činio, posrtao je i padao, hodao je kao šepavac sporo i neodlučno, pateći od velike gladi i žeđi usred džungle. Bio je toliko slab da se nije mogao koncentrirati i prikupiti snagu da ubije čak i jednu životinju cijeli dan. U stvari, nije se mogao prisiliti da pokupi voće koje je palo na tlo. Kad se vratio u svoj dom ispod banjana, sunce je zašlo. Polažući voće na tlo, u središte svetog banjan drveta, Lumpaka počne plakati. O jao meni, što da radim? Dragi oče, što će biti sa mnom? O Šri Hari, molim te, budi milostiv prema meni i prihvati ovo voće koje ti nudim. Opet je bio prisiljen cijelu noć ostati budan, ali u međuvremenu samilosna svevišnja božanska osoba, gospodin Madhusudana, postao je zadovoljan s Lumpakinom ponudom šumskog voća i prihvatio ju je. Lumpaka je, ne znajući, potpuno postio cijeli Ekadaši i milošću koju je stekao tog dana, stekao je svoje kraljevstvo bez premca. Poslušaj, o Judištira, što se tada dogodilo sinu kralja Mahišmata kad se dijelić milosti proširio njegovim srcem? Kad je predivno sunce izašlo na nebu, dan nakon Ekadašija, plemenit konj prišao je Lumpaki kao da ga je tražio. Istovremeno mu je gromki glas iz vedrog neba rekao: ovaj konj je za tebe, Lumpaka, popni se na njega i brzo odjaši iz šume svojoj obitelji. O sine kralja Mahišmata, milošću vrhovnog gospodina Vasudeve i snazi milosti koju si stekao slaveći Safala Ekadaši, bez bilo kakvih prepreka vratit će ti se tvoje kraljevstvo. Tu dobrobit si stekao postići na taj vrlo povoljan dan. Pođi sad svom ocu i uživaj u svom zakonitom položaju u dinastiji. Čuvši ove božanske riječi, Lumpaka je uzjahao konja i odjahao natrag u grad Čampavati. Milošću koju je stekao postom na Safala Ekadaši, postao je velikodušan princ i mogao je zaokupiti svoj lotusovim stopalima vrhovne božanske osobe Harija. Drugim riječima, postao je moj čisti bakta. Lumpaka je ponudio svom ocu, kralju Mahišmati, svoje ponizno poštovanje i ponovo se prihvatio svojih kraljevskih dužnosti. Vidjevši sina ukrašenog vajšnavskim ukrasima i tilakom, kralj Mahišmata predao mu je kraljevstvo kojem je Lumpaka nesmetano vladao mnogo godina. Kad god je bio Ekadaši, obožavao je svevišnjeg gospodina Narayana s velikom privrženošću i milošću Šri Krišne dobio je lijepu ženu i lijepog sina. Kad je ostario, Lumpaka je kraljevstvo predao sinu, baš kao što je njegov otac, kralj Mahišmata, predao njemu. Tad je Lumpaka otišao u šumu kako bi se, kontrolirajući i osjetila, posvetio službi svevišnjeg gospodina. Pročišćen od svih materijalnih želja, napustio je svoje staro materijalno tijelo i vratio se kući. Vratio se Bogu gdje je zauzeo mjesto kraj lotusovih stopala svog obožavanog gospodina, Šri Krišne. O Judištira, tko mi priđe kao što je Lumpaka, u potpunosti će se osloboditi jadikovanja i tjeskobe. U stvari, tko god pravilno shvati ovaj slavni Safala Ekadaši, čak i nesvjesno, kao Lumpaka, postaće slavan u cijelom ovom svijetu. Postaće potpuno oslobođen smrti i vratit će se u duhovno prebivalište Vajkuntu. U to nema sumnje. Osim toga, onaj tko samo čuje o slavama Safala Ekadašija, stječe istu milost kao onaj tko je vršio Rađasurja žrtvovanja i na kraju se u sljedećem životu rađa u raju. Gdje je tu gubitak?